Dragi moji, dobroveče. Sutra u našoj zemlji djelimično vedro. Slaba kiša u Bosni tokom noći na srijedu. Vjetar slab sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Regiju istočne i centralne Bosne sutra očekuje djelimično oblačno vrijeme. Temperatura zraka je osjetno u porastu, ali na vedro nebo ćemo još pričekati. Najviša dnevna temperatura od 18 stepeni u Goraždu, Zvorniku, Travniku i Zenici, dok će najniža od 16 biti u Sarajevu i Srebrenici. U Posavini i Sembjeri također oblaci tokom čitavog dana. Tek ponegdje će doći do prodora sunčevih zraka u popodnevnim satima. Maksimalna temperatura zraka od 18 stepeni u svim gradovima ove regije. Krajem sedmice opet stiže pogoršanje vremenskih prilika. Jačajno oblačenje se očekuje u Cazinu, Bihaću i Prijedoru. U ostatku gradova na zapadu i sjeverozapadu Bosne je umjerena na oblaka uz nešto više sunčanih intervala. Najtoplije sutra u Banja Luci od 19. Nešto hladnije u Cazinu 17 stepeni. Stabilno vrijeme samo do četvrtka. Onda opet stiže kiša i pad temperature zraka. U Trebinju sutra obilje sunca, dok će u ostalim gradovima na jugu naše zemlje biti djelimično oblačno vrijeme. Stabilno vrijeme će se zadržati naredna dva dana. Od četvrtka nova destabilizacija vremenskih prilika. Pravog proljeća ni na vidiku. Najtoplije kako u ovoj regiji, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini u Mostaru 21 stepen, osjetno hladnije u Livnu 11. U susjednoj Hrvatskoj naredna dva dana smjena sunca i oblaka, dok se od četvrta prognoziraju padavine. U Srbiji naredna tri dana djelimično oblačno vrijeme. Izuzetak je Kragujevac, gdje se sutra očekuje kiša. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će naredna tri dana biti suho i vedro uz porast kako dnevne, tako i jutarnje temperature zraka. Toliko o vremenu. Od 20 sati ne propustite seriju Balkanska priča, nakon koje slijede doktor Jamanet. Hvala vam.